Na temeljima nedavno održanog sastanka u glavnom gradu na ovu temu, danas sam u društvu direktorice javne preškolske ustanove Đina Vrbica i direktora gradskih preduzeća Putevi i Agencije za izgradnju i razvoj Podgorice obišao dva podgorička vrtića. Radi se o vrtićima Zvončić u Maslinama i Moglina Zabjelu. Nakon obilaska lokacija i detaljnijeg upoznavanja sa problemima ovih preškolskih ustanova, lično smo se uvjerili da oba vrtića imaju ozbiljne probleme sa parking prostorom i pristupnim saobraćajnicama. Konkretnije, pristupni putevi su u katastrofalnom stanju, a problemi sa atmosferskom kanalizacijom oba vrtića čine gotovo potpuno nepristupačnim u kišnim periodima. Prepoznavajući javni interes, a polazeći od toga da naše djeca moraju biti prioritet, dogovorili smo da se tokom trajanja ljetnjeg raspusta riješe ovi problemi kako bi naši mališani i njihovi roditelji od septembra imali adekvatan pristup vrtićima. Nastavljamo odlučno i posvećeno za dobro naše Podgorice.